Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić i gledate vijesti Mreže TV. Subvencioniranje stambenih kredita za mlade u sklopu programa poticajne stanogradnje Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja počinje 3. rujna, najavio je ministar Predrag Štromar. Potpisivanjem ugovora s 12 poslovnih banaka stekli su se uvjeti za raspisivanje natječaja, a kamatne stope koje su one ponudile kreću se od 3,12 do 3,75%. Zadovoljni rezultatima prošlogodišnjeg, u ministarstvu su program poticajne stanogradnje odlučili pokrenuti i ove godine. Više od 2300 prijavljenih te oko 250 djece rođeno u 6 mjeseci korištenja tih kredita dovoljan su razlog za ovakvu odluku. Donijeli smo odluku da idemo u izmjenu zakona, zakon smo izmijenili i sada idemo u prvi od tri natječaja koje ćemo imati u ove tri godine. Natječaj će biti otvoren minimum 2 tjedna i garantiram da svi oni koji se jave u ta 2 tjedna imaju adekvatnu dokumentaciju da će i dobiti subvenciju. Period subvencioniranja od ove godine produžen sa 4 na 5 godina, a iznos subvencije ovisit će o indeksu razvijenosti područja. Kamate na nesubvencionirani dio kredita prema ugovorima sklopljenima s 12 poslovnih banaka kreću se od 3,12 do 3,75%. Sredstva su osigurana, u limiti su proračuna našeg ministarstva i ne treba brinuti o tome jesmo li osigurali sredstva ili nismo, nego mladi ljudi samo trebaju brinuti da osiguraju svu dokumentaciju koja je potrebna kako bi se mogli javiti. Zainteresirani građani potrebnu dokumentaciju podnose Agenciji za pravni promet i posredovanje nekretninama, a nakon odobrenja zahtjeva moguće je očekivati i produžetak trajanja državnog subvencioniranja. I dalje ostaje 2 godine produljenja subvencije za svako rođeno dijete za vrijeme trajanja subvencije. Pa tako ako neko ima na 15 godina kredit, rodi se 3 djece u obitelji, ima 11 godina subvencije. Komentirajući slučaj korisnika kredita koji je kupljeni stan iznajmljivao na tržištu, a o čemu su pisali pojedini mediji, ministar je najavio odgovor države. Mi ćemo napraviti analizu, već radimo analizu koliko je to stvarno onih stanova koji se u kojima ne stanuju ti ljudi koji su dobili stan po tom programu i nešto ćemo poduzeti. Hoćemo poduzeti možda čak i izmjena nekih zakonskih akata. Idući natječaj očekuje se na ljeto sljedeće godine, a nakon toga i krajem 2020. Hoće li se program provoditi i u 3. desetljeću, ministar nije mogao potvrditi. Najznačajnija međunarodna poljoprivredno-prehrambena priča i ove godine ispričana na sajmu Agra u Gornjoj Radgoni. Na dodiru Slovenije s Austrijom i Mađarskom i Hrvatskom, već tradicionalno najvažniji sajam u ovom dijelu Europe predstavio je mlade u agrobiznisu, generacijsku obnovu, digitalizaciju, inovativnost, znanje i umrežavanje. Nalazimo se na 56. Međunarodnom poljoprivredno-prehrambenom sajmu Agra, sajmu nove generacije u Sloveniji. Među brojnim izlagačima ove godine, kao i prošle godine, Zagrebačka županija. Ove godine ovaj sajam bilježi rekordan broj posjetitelja te izlagača. A mi smo sada već 3. godinu za redom ovdje na ovom sajmu. Predstavili smo primjere dobre prakse u području razvoja mladih poljoprivrednika u Zagrebačkoj županiji. Ima jednu mladu poljoprivrednicu koja predstavlja svoje proizvode s kojima se predstavila i lanjske godine. Pokazalo se da proizvode predstavlja koje može prodati ovdje. Znači, postoje kupci koji dolaze iz Austrije, Mađarske i Slovenije, što je posebno drago nam. Zagrebačka županija na ovom je sajmu predstavila i egzotično bilje koje se proizvodi jedino u Hrvatskoj i to na području županije. Primjer kako se može kroz druge vrste proizvodnja, kultura, pristupa poljoprivredi, razvijati proizvodnja na selu i ostati živjeti na selu. To je neka poruka s ovog lanjskog štanda. Ima nade za poljoprivredu ako se bave s njome mladi, ako ostaju na selu i ako se bave na drugi način nego do sada.
Prostor od 71 metar kvadratni bio je dovoljan da svoje najbolje proizvode predstavi 1840 izlagača iz 32 zemlje. Na ovogodišnjem sajmu naglasak je na dvije stavke. Prva su mladi poljoprivrednici, a druga sajam nove generacije. Što to znači, pojasnila je izvršna direktorica Agre. Kako nove generacije zbog toga? Jer mladi koji su u poljoprivrednim gospodarstvima, oni razmišljaju u smjeri što više digitalizacije, modernizacije, tako poljoprivredne mehanizacije, kako obrađivanja zemlje. A digitalizacija, inovativnost i znanje prioriteti su i mladih poljoprivrednika Zagrebačke županije, kojima dolazak na ovaj međunarodni sajam uvelike koristi iz više razloga. Mi inače jako puno surađujemo sa Slovenijom i s njihovim malim poljoprivrednicima. Što se tiče savjeta, znači poljoprivredi, kako oni šta rade, kako mi radimo. I dosta znači, ne bi opet dolazila, znači da se ne isplati, da jednostavno nema svrhu to što dolazim. Ima, znači ljudi čuju za nas, razmijenimo iskustva sa samim uljarima u Sloveniji, tako da znači puno. U sklopu 56. međunarodnog sajma Agra je i ovaj vinski hram gdje se trenutno nalazimo. Ovdje je nekoliko tisuća butelja vina, među njima je i prvak Hrvatske u ocjenjivanju iz 2015. godine vino Traminac. Upravo u vinskom hramu održano je prigodno druženje mladih poljoprivrednika iz Zagrebačke županije s predstavnicima mladih poljoprivrednika Slovenije. Pomenili smo se kako radi naša organizacija, kako radi komora i isto ministarstvo. To nam je baš drago da nas bolje upoznaju. Znam da kod Hrvatske ima udrugu mladih poljoprivrednika, a tako je res da apeliram na sve mlade koji su danas tu da se uključuju u toj udrugu i da spostavimo še boljšu vezu. U vinskom hramu, osim mladih poljoprivrednika, svoja iskustva izmijenile su i vinske kraljice Hrvatske i Slovenije, koje su s osmijehom prezentirale najbolja kontinentalna vina. Bjelovarsko-bilogorski župan Damir Bajs potpisao je ugovore vezane uz ovogodišnje županijske potpore poduzetništvu i obrtništvu vrijedne više od 2 milijuna kuna. Riječ je o 4 županijske mjere putem kojih se želi pomoći gospodarstvenicima, poduzetnicima i obrtnicima da lakše podnesu troškove pripreme potrebne dokumentacije za nacionalne ili europske fondove ili da im se pak pomogne u poslovanju. Kako bi pomogla razvoj poduzetništva i obrtništva, Bjelovarsko-bilogorska županija ove godine pokrenula niz poticajnih mjera kojima sufinancira dokumentaciju za prijavu gospodarstvenika na fondove Europske unije i nacionalne izvore, nastupe na sajmovima i otvaranje novih tradicijskih obrta. Prvi ugovori potpisani su prije nešto više od mjesec dana, a novim setom ugovora županijske potpore ostvarilo je 7 gospodarstvenika i obrtnika u ukupnom iznosu od 41.000 kuna. Mislimo da je to ono što je ključno, bitno i možda je najvažnije da se iskoristi ta šansa koju sada imamo. I kad govorimo o tome, onda u setu tih mjera, temeljem raspisanih natječaja, pisat ćemo dakle danas niz ugovora, a natječaj naravno traju i dalje. Ono što veseli je zapravo povećan interes za istim mjerama kako ide vrijeme i ja vjerujem da ćemo uspjeti u tom naumu, a to je zapravo da smanjimo rizik našim obrtnicima i poduzetnicima kod dakle, prijave na EU fondove posebice. Zbog čega to govorim? Zbog toga što ponekad natječaji koji su raspisani traju jako dugo, vrlo je upitno kada će se oni riješiti i naravno kod tog čekanja dolazi do jednog destimuliranja onih koji se prijavljaju. Svaka kuna koja dođe bilo otkud je vrlo bitna i daće neki učinak. Ovo je jedini model koji županija za sad može osigurati potporu ovog tipa za upravljanje sustavima kvalitete i za eventualno sajmove i druga događanja. Eventualno se može još nešto, to bi bile takozvane de minimis potpore koje bi bile u eventualnom pripremi projekata za EU projekte, odnosno preko europskih ovih fondova. Osim što svaka kuna dobro dođe, naravno, mislim da oni psihološki još više znače našim mladim kolegama koji se odlučuju za obrt, uopće činjenica da je nekoga briga. Evo.
To je bitna suštinska promjena u odnosu na neke prošle godine, da imaju osjećaj da će dobiti podršku svoje lokalne zajednice. Svaka nova investicija u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji pridonosi daljnjem rastu županijskog gospodarstva i novom zapošljavanju. Pomaže zasigurno i daljnjem rastu BDP-a, koji na dvogodišnjoj razini u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji raste za 7,5%, što je dvostruko veći rast u odnosu na državni prosjek. U ponedjeljak počinje nova školska godina. Grad Zagreb je i ove godine učenicima osnovnih i srednjih škola osigurao besplatne udžbenike, za što je iz proračuna osigurano oko 60 milijuna kuna. Udžbenici bi na školskim klupama trebali biti do početka nastave, a tijek isporuke provjerio je i gradonačelnik. Kreće još jedna školska godina. A sve učenike koji u ponedjeljak sjednu za svoje školske klupe dočekat će besplatni udžbenici. Grad Zagreb je, kao i mnogi drugi gradovi u Hrvatskoj, za sve učenike osnovne i srednje škole osigurao besplatne udžbenike. A za to je iz proračuna izdvojio 60 milijuna kuna. Za redovito upisane učenike, to je negdje oko 95%, udžbenici će biti 3. rujna na školskim klupama. Za onaj dio učenika koji su mijenjali školu, koji su ponavljači, koji su išli na popravke tijekom ljeta, koji su recimo u srednje škole upisani tek u drugom upisnom krugu, njih je negdje oko 5%, oni će tijekom rujna dobiti udžbenike. Tijek isporuke udžbenika provjerio je i zagrebački gradonačelnik, koji je obišao osnovnu školu Jurija Klovića te srednju elektrostrojarsku obrtničku školu. U znanju smo isto dobri ponavljača, naravno već godinama nema. Ove godine smo imali 12 djece na državnim natjecanjima, 2 Oskara znanja smo osvojili ove godine. Mislim da su rezultati jako, jako dobri. Da svake godine je naša škola, dakle, 200, otprilike 150 do 200, kako koji godine uspiju završiti budućih obrtnika, pošalje na tržište rada, koji su odmah spremni u radni proces i poslije 2 godine mogu otvoriti svoj obrt. Ponovno u školskim klupama gradonačelnik se prisjetio svojih učeničkih dana. Ja sam bio dobar dečec, odličan učenik, imao sam 5.0 i dobio sam, kad sam završio 5. razred, ćaća mi je kupio biciklo za 88.000 tada dinara. I onda mi je krenulo. Poruka svima da uče, pa će biti grad, znači samo, će biti bicikli. Samo učiti, bit će i bicikline. Bandić je ovom prilikom pozvao vladu i sve jedinice lokalne samouprave da po uzoru na grad Zagreb osiguraju besplatne udžbenike za sve učenike u Hrvatskoj. Ja bih bio sretan ko malo prase kada bi ljudi u Hrvatskoj konačno shvatili da bez znanja i obrazovanja nema moderne i demokratske Hrvatske. Priča je priča, a djela su djela. Bez ljudi i obrazovanja ljudi mi nemamo šta raditi u Europi. Grad Zagreb to već godinama radi, pa bilo bi dobro da je i u Hrvatskoj to napravimo. Ja sam spreman zagrebački dio 60 milijuna kuna platiti, samo neka ostali dio Hrvatske vlada napravi besplatne udžbenike. Osigurani udžbenici bit će i ove godine veliko financijsko rasterećenje za roditelje 100.000 učenika, a na školske klupe većina bi trebala stići do početka nastave. U znak zahvalnosti prvom hrvatskom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu, a u povodu obljetnice njegova posjeta Petrinji prije 27 godina, na Petrinjskom je trgu, koji nosi njegovo ime, otkrivena spomen ploča. Na inicijativu Udruge ratnih veterana Domovinskog rata grada Petrinje, na trgu koji nosi njegovo ime, otkrivena je spomen ploča s likom prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana. Početkom Domovinskog rata 25. kolovoza 1991. godine, hrvatski je predsjednik svojim dolaskom u Petrinju dao golemu podršku braniteljima i stanovnicima, jer je dio petrinjskog područja u to vrijeme već bio zahvaćen ratom. To je bilo vrlo znakovito i govorilo je o samom doktoru Tuđmanu, kakav je bio čovjek, da on nije bio sterilan političar, nego čovjek koji je duboko osjećao bilo hrvatskog naroda, koji je zajedno sa svojim narodom čeznuo za slobodnom i samostalnom hrvatskom državom. Prisjećamo uloge i značaja prvog hrvatskog predsjednika koji je imao viziju i koji je u tim trenucima znao kako i kamo vodi hrvatsku državu i zbog toga zaslužuje u svakom trenutku našu vječnu zahvalnost. Zajedno sa predsjednikom Udruge ratnih veterana Domovinskog rata grada Petrinje,
Spomen ploču prvom hrvatskom predsjedniku otkrio je sisačko-moslavački župan Ivo Žinić. To je vrijeme koje je najbitnije u povijesti Hrvatske države, a to je da prvi hrvatski predsjednik je uistinu bio vizionar toga vremena i bio je čovjek koji je imao privilegiju zajedno sa svojim narodom stvoriti nakon tisuće godina domovinu. Spomen ploču doktoru Franji Tuđmanu blagoslovio je trajni đakon Vjekoslav Uvalić, duhovni savjetnik u Ministarstvu hrvatskih branitelja, koji je o prvom hrvatskom predsjedniku govorio i u propovjedi na misi koja je prethodno održana u Petrinskoj crkvi Svetoga Lovre. U općini Križ u sklopu Dana općine i ove godine nastavljeno održavanje manifestacije koja je prvi put uvedena prošle godine, a koja je izazvala velik interes posjetitelja. Riječ je o manifestaciji Kotlovina Fest. Općina Križ u sklopu programa obilježavanja Dana općine i ove godine organizirala manifestaciju Kotlovina Fest. Već druga godina za redom u Dane Križa je Kotlovina Fest i trebalo biti biciklijada, međutim zbog lošeg vremena biciklijadu smo nažalost morali odgoditi, no ova Kotlovina Fest je jedna manifestacija koja je pokazala jedno zajedništvo, jednu snagu, energiju upravo onih ljudi koji to tradicijsko jelo koje možda za ovih kraja malo potiče će biti svako na svoj način prezentiran. Na tu se manifestaciju ove godine prijavilo 19 ekipa. Među njima su se našle i pojedine kriške vijećnice. Ja sam Ines, ovo je Tina i Ksenija. Mi smo tri vijećnice koje su odlučile pokazati ovim muškim timovima kako se puha kotlovina. Radimo kotlovinu na najnormalniji način, znači normalni sastojci i naravno malo ženskog šarma i to je to. Spravljanje kotlovine i ove godine budno pratio višečlani žiri, kojeg je ponovno predvodio Drago Kezele. Prvo vam mogu reći, čim se uđe pod ovaj šator, da vlada veliko raspoloženje. Kako ovih takmičara, tako i svih prisutnih koji su ovdje. Jedna jako dobra atmosfera. Ovdje vlada jedan opći naboj takmičenja u toj gastronomiji, u toj kotlovini. Tu se o tome govori, tu su razne domišljatosti šta i kako pripremati. Ekipe su za spravljanje kotlovine imale na raspolaganju 2 sata, a u samu kotlovinu pripremili su i neki prigodni prilog. Svaka ekipa određen je broj porcija pripremljenog jela donirala župnom Caritasu, čime je cijela manifestacija imala i humanitarni karakter. Osim u kotlovini, posjetitelji su istog dana mogli uživati i u duhu prošlosti, i to kroz oldtimere. Naime, Križ je tog dana posjetila karavana 19. tradicionalnog relija. Početak je u Ivanić gradu bio, idemo, tu smo u Križu, pa idemo sada preko Rečice za Čazmu i onda idemo za Dubravu. U Dubravi je svršetak relija i dodjela priznanja učesnicima za postignute rezultate na reliju. Ta karavana imala je 50 oldtimer vozila, što automobila, što motocikala. Križ je svim tim manifestacijama započeo ovogodišnje obilježavanje Dana općine, koje će i sljedećih tjedana obilovati brojnim događanjima. Centar za mladež u Zaprešiću provodi niz aktivnosti kojima upotpunjuje život stanovnika Zaprešića, iako im sam naziv govori da bi trebali biti orijentirani na mlađu populaciju, oni surađuju i s ostalim organizacijama u Zaprešiću, ali vode brigu i o starijim kroz projekt Nismo vas zaboravili. U proteklih 20 godina na području grada Zaprešića djeluje Centar za mladež koji se u početku pretežno bavio mladima i obitelji. Zadnjih 5 godina usmjerili smo se i na starije korisnike s projektom Nismo vas zaboravili. Zapravo naše nekako aktivnosti uvijek započinju početkom školske godine, pa evo od idućeg tjedna se pripremamo za nove valove druženja s djecom, odlaska u škole na teren. Neki najprepoznatljiviji naši projekti su modifikacija ponašanja putem igre, daroviti, projekt koji je usmjeren razvoju potencijalno darovite djece. Vodimo volonterski centar, imamo infocentar, projekt Nismo vas zaboravili. U projektu Nismo vas zaboravili je najvažnija socijalizacija i druženje mladih i starijih osoba. Znači, od 2013. godine radimo sa našim umirovljenicima. Na području grada Zaprešića osiguravamo različite besplatne aktivnosti gdje im omogućujemo druženje i socijalizaciju.
Jedna od najzanimljivijih zapravo aktivnosti na tom projektu je suradnja sa srednjom školom Bana Josipa Jelačića, gdje učenike drugog razreda uključujemo projekt na način da volontiraju u domovima korisnika. Sa našom koordinatoricom oni odlaze u domove korisnika i razgovaraju, odlaze zajedno u nabavu, plaćaju režije, odlaze kod doktora. Također se organiziraju i razne radionice u kojima sudjeluju starije osobe, kao što je to likovna radionica. Jako sam zadovoljna sa našim gospođama koje su se uključile u to. Danas ih je malo manje jer malo su i na moru, ali će se vratiti jer radionice traju 7., 8., 9. i 10. mjesec. Meni je svaki ponedjeljak praktički mi daje jednu kreativnost, ne samo kad se tu sastanemo ta dva sata, nego i poslije ostane ti nekakva crta lijepog druženja. Na likovnim radionicama uče se razne tehnike kojima se mogu uljepšati svakodnevni predmeti iz naše okoline. Za sad sam se okušala u tehnici slikanja i oslikavanja tikvica, a krećemo, odnosno nastavit ćemo i sa dekupažom i sa različitim drugim tehnikama. Važno je spomenuti da se Centar za mladež brine oko financiranja ovih programa koji su za korisnike besplatni. Naši projekti su financirani iz višestrukih izvora. Naime, grad Zaprešić i Zagrebačka županija financiraju naše projekte, ali isto tako se javljamo na natječaje ministarstava. Također se javljaju i na ostale natječaje koje se raspisuju, a kako kao udruga djeluju već 20 godina, imaju potrebno znanje i iskustvo za prijavu projekata. Turistička zajednica grada Siska i ove godine organizira manifestaciju Kupske noći. Zamišljene su kao edukativno-zabavni program koji slavi Kupu i Sisak kao značajno urbano središte od najranijih vremena. Sisak je naime među najstarijim naseljima središnje Hrvatske, a većina važnih događaja iz sisačke povijesti bila je vezana uz Kupu koja teče centrom grada. Od uloge u industrijskom razvoju Siska u prošlim stoljećima do današnje uloge u sportskom, kulturnom i turističkom životu grada, Kupa je uvijek bila jedna od važnijih okosnica života u Sisku. Stoga se manifestacijom Kupske noći građanima Siska, kao i njihovim gostima, želi omogućiti sudjelovanje u aktivnostima koje su vezane uz rijeku. Ujedno i prikazati način na koji je Kupa utjecala na povijest grada tijekom 2000-ljeća, ali i ove godine obilježiti 110 godina kinematografije u Sisku. Ovogodišnje Kupske noći su od 31. kolovoza do 1. rujna. Pokušali smo organizirati program za sve uzraste. U petak će već biti, mogu tako reći, tradicionalna Kupska alka u kojoj će sudjelovati branitelji. Nakon toga imat ćemo, vi ste već spomenuli, 110 godina sisačkog filma. Organizirali smo u suradnji sa Kristalnom kockom Vedrine, sa Kinoklubom Sisak, sa Muzejom Sisak, prikazivanje kratkih zanimljivih starih filmova iz povijesti Siska. Ja vjerujem da će i Sišćani uživati, vidjeti, gledati kako je izgledao nekad njihov grad, i oni koji dođu sa strane će sigurno se i na taj način moći upoznati sa Siskom. Tijekom Kupskih noći, koje će se odvijati na šetnici uz rijeku, bit će niz edukativnih aktivnosti, koncerata na otvorenom, a moći će se doznati i skrivene priče iz sisačke povijesti. O brodu koji je usidren tu nedaleko Malog Kaptola, o jednom starom brodu Biokovo, ali ja bih volila da oni koji žele čuti nešto o tom brodu dođu to veče, znači u petak na veče, i poslušaju što će gospodin Vladimir Pajdlar ispričati. U subotu je opet jedno tradicionalno već događanje koje organizira Udruga lađara Sisak, to je šikljada. Natjecanje kupskih šiklji, odnosno kupskih čamaca. Evo već sad znamo da se javilo 20-ak ekipa koje će subotnje popodne provesti na ovoj lijepoj rijeci. Uz uvijek atraktivan aeroshow, koncert će u subotu 1. rujna održati i Mija Dimšić. Uz lampione koje će moći zapaliti građani,
organizatori kao finale završne klupske večeri pripremaju i vatromet. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer.